kada je Isus od svoje majke odlazio i kada je sveti veliki tjedan započeo, tad Marija srcem u bolu zavita, svojeg sina Isusa žalosno zapita. Ah, sine ti, dragi Isuse moj, šta ćeš ti na svetu nedjelju cvjetnicu biti? U nedjelju cvjetnicu ja ću kralj biti, svi će me odjećom i palmama slaviti. Ah, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na sveti ponedjeljak biti? Na sveti sam ponedjeljak beskućnik tužni, koji nigdje prenoćište i boravak ne nalazi. Ah, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na sveti utorak biti? Na sveti sam utorak svijetu proročk moćni, navještati kako nebo i zemlja će proći. Ak, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na svetu srijedu biti? Na svetu sa srijedu siromah i malen, za 30 srebrnika prodan i prezren. Ak, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na sveti veliki četvrtak biti? Na veliki četvrtak sam s apostolima u dvorani, žrtveno janje kod zadnje večeri. Ak, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na sveti veliki petak biti? Ah, najdraža majko moja mila, kad bi bar ti od toga pošteđena bila. Ah, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na svetu veliku subotu biti? Na veliku subotu sam pšenično zrno, koje će se iz zemlje iznova roditi. Ah, sine ti, dragi Isuse moj, što ćeš ti na sveti Uskrs biti? U nedjelju, majko, kraje tvojoj muci, uskrsnut ću od mrtvih slavno i nosit križ barjakom u ruci. Veseli se, majko, to je danas pravi, jer ćeš me opet gledati u slavi, gledati u slavi.